Ja sam vedran i volim trčanje. Danas na testiranju imamo Asicsov model Kayano 24. Ovu tenisicu karakterizira Fluid Fit tehnologija, koja označava da je tenisica napravljena sa gornjeg dijela od više materijala koji su sačinjeni u jedan. Mrežica je izrazito mekana i rastezljiva, tako da će prijanjati u svaku stopalo. Na unutarnjoj strani potplata nalazi se Dynamic Duo Max tehnologija, koja omogućava dobru stabilizaciju sa unutarnje strane, odnosno tenisica je namijenjena za pronatore. Sa donje strane možemo vidjeti da se nalazi torzijska ploča koja omogućava stabilniji korak i kontrolu torzije prilikom trčanja. Sa donje strane se nalazi Ahar guma koja omogućava siguran i stabilan korak prilikom dolaska na bilo koju površinu. U petnom dijelu nalazi se Clutch Counter tehnologija koja omogućava čvrsto prijanjanje pete uz tenisicu. Ona je nešto možda mrvicu uža, pa prilikom izbora ove tenisice valja obratiti posebnu pozornost na oblik vašeg stopala. U prednjem dijelu tenisica je dosta uska, pa će trčanje činiti ugodnim za trkače sa užim stopalom. Ova tenisica također je napravljena na Flight Foam tehnologiji pjene, dakle to je pjena koja je 55% lakša od standardne EVA pjene. Za ovu tenisicu valja također napomenuti da u stražnjem i u prednjem dijelu stopala koristi gel tehnologiju koja savršeno apsorbira udarce. Asics Kayano 24 za muškarce i Asics Kayano 24 za žene.